Ljubav je uzvišeno osjećanje koje od nas čini bolje ljude i to je jedno od najvećih životnih vrednosti. Ljubav je tema današnje emisije Znanja nikad dosta televizije 3M. Šta je ljubav? Ljubav je osjećanje koje gajimo prema nekoj određenoj osobi ili prema našim roditeljima čak, ili našim prijateljima. Ljubav je kada dve osobe osjećaju prelepo osjećanje jedan prema drugom. Ljubav je osjećanje koje prevladava u svima nama. Da li su sve ljubavi iste? Ne, sve ljubavi nisu iste. Može da se osjeća ljubav prema roditeljima i može da se osjeća ljubav prema nekom dečaku. Ima različitih vrsta ljubavi. Na primjer? Na primjer, ljubav prema roditeljima je mnogo drugačija nego ljubav prema prijatelju. Šta je veće? Veća je ljubav prema roditeljima. A šta je to simpatija? Simpatija je osoba koja nam se sviđa na neki način. Simpatija je osoba prema kojoj gajimo neka osjećanja ili koja nam se sviđa. A simpatija je kada, na primjer, neko bude zaljubljen u nekoga, ali ne onako jako, već onako kao početak, pomalo. Da li je zaljubljenost i ljubav isto? Pa nije isto. U čemu je razlika? Razlika je zaljubljenost je kada je zaljubljeno kod dečaka koji ti se sviđa, a ljubav je osjećanja prema bilo kome. Zaljubljenost je kada taj, na primjer, dečak ne zna da se ti zaljubio u njega, a ljubav je kada su oni zajedno, kada znaju da su zaljubljeni jedno u drugo. Zaljubljeni možemo da budemo u svakoga, ali možemo da volimo samo par osoba. A da li ti imaš simpatiju? Da. Ljubav je pokretač života. Ljubav nas tera da se smijemo i kada smo umorni. Ljubav sjajem boji oči, a obraze u crvenu. Ljubav je i ona situacija kada srce neće da posluša mozak koji mu govori da ućuti. Ljubav je uzvišeno osjećanje. Ovom rečenicom se opraštamo od vas, dragi gledalci, do naredne emisije Znanja nikad dosta. Sa vama su i danas bili Sara Marković i Milutin Rafailović.